Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na još jednu konferenciju za medije. Govorit ću malo glasnije, jel čujete me dobro vi kroz ovu? Ok. Može malo glasnije, ok. Evo, završili smo u ovih zadnjih 10 mjeseci sa sanacijom Domovinskog mosta. Naime, ovo je bilo jedno od, zapravo je bilo prvo gradilište koje sam otvorio nakon što smo preuzeli vlast, i ovih 10 mjeseci je na Domovinskom mostu saniran ovaj biciklističko-pješački dio, napravljena isto tako konstrukcijska sanacija. To je prva takva, ajmo reći, prvi takvi radovi nakon 2007. kada je most napravljen, znači nakon 15 godina. Koštali su 13,5 milijuna kuna i to je nastavak ove priče koje smo rekli da ćemo potrošiti do kraja mandata oko 400 milijuna kuna. Ulaganja u sanaciju i posljedice konstrukcijsko olakšanje svih mostova u gradu Zagrebu. Dio toga ćemo financirati iz proračuna, međutim dio toga ćemo financirati iz EU projekata, odnosno EU fondova. Na tu temu smo imali jučer jedan dobar sastav sa Ministarstvom prometa, odnosno ministrom Butkovićem, i o financiranju mostova, ali i oko nekih drugih prometnih projektima vezanim za javni prijevoz u gradu Zagrebu, vezano isto tako za cestovni prijevoz, ali o tome ćemo nešto kasnije govoriti u sljedećih nekoliko tjedana zajedno ministar Butković i ja, kad ćemo već krenuti u realizaciju nekih tih zajedničkih projekata. Znači, imenovali smo nakon javnog natječaja Veru Marelju, koja je inače revizorica, koja ima puno zapravo iskustva u revizijama i kontrolama u javnom sektoru, više od 20 godina takvog iskustva, je izabrana na javnom natječaju i uskoro će stupiti na snagu kao još jedna pročelnica koja je izabrana na javnom natječaju, time se više i više popunjavamo taj tim. Znate da su u tijeku isto tako i natječaj za pročelnike Gradskog ureda za obrazovanje i sport i mlade, isto tako i Gradskog ureda za kulturu, međugradsku suradnju i civilno društvo, tako da i tu uskoro očekujem da ćemo reći koji su izabrani pročelnici i pročelnici. Hvala izvijestiti javnost. Prva se tiče još jednog hakatona. Sjećate se da smo nedavno jedan hakaton provodili. Ovo je sada aktivnost koja je organizirana od strane Zagrebačkog holdinga, ali u suradnji sa gradom Zagrebom. I ovaj hakaton je usmjeren djeci školskog uzrasta. Dakle, usmjeren je zapravo natjecanju školskih timova, a tema je zaštita okoliša i gospodarenje otpadom. Dakle, sada su u tijeku pozivi, pa koristim ovu priliku da pozovem sve zainteresirane da se prijave kao prvo. Dakle, do 8. svibnja se mogu prijaviti školski timovi, dakle zagrebačke škole, koje će iznalaziti digitalna rješenja za to kako da s jedne strane što manje otpada stvaramo, a jednom kad ga stvorimo kako ga reciklirati, oporabiti i slično. I onda će samo razvijanje ideja opet biti u Ziceru 21. i 22. svibnja i nakon toga naravno oni koji su najbolji pobjedit će. Okay.